večer, dobrodošli, dragi gledatelji, dobro vam večer. Evo, u gostima imam na kraju ovog dijela sezone, dakle, prije nego što počnu izbori i ljetna shema, čovjeka koji je zasigurno posljednjih mjeseci uz premijera i predsjednika stožera i vaše kolege, sasvim sigurno najapostrofiraniji. Čovjek u Hrvatskoj, gospodin Vili Beroš, ministar zdravstva. Dobro večer, dobrodošli. Želim dobro večer vama i vašim gledateljima. I jučer ste stigli, kad smo se nešto razgovarali o emisiji, tek toliko konceptualno, bili ste usred velikog posla, ali dobrog posla u Rijeci. Je. Ja sam jučer rekao da je to najveće zadovoljstvo za ministra zdravstva kada koristi takvu priliku i bude negdje gdje nikne tako savršen infrastrukturni objekt. Naime, svjedočimo tome da je većina bolnica u Republici Hrvatskoj stara, da su građene jako, jako davno i vidjeli smo što je jedan potres, nažalost, u Zagrebu napravio. Prema tome, pravo je zadovoljstvo svjedočiti i nazočiti tako u jednom projektu kakav se odvija u KBC-u Rijeka. To je projekt od iznimne vrijednosti za taj kraj. Moram reći da je Vlada Republike Hrvatske od 2016. godine do sada u nekoliko navrata osigurala financiranje toga projekta sa iznosom od preko 1 milijarde kuna, od čega je 875 milijuna kuna za same građevinske radove, a ostalo za tehničku opremu. Dakle, jedan veliki iskorak koji će svakako poboljšati dostupnost i kvalitetu zdravstvene zaštite u Riječkoj regiji. Pravo je zadovoljstvo bilo nazočiti i vjerujem da ćemo smoći snage nastaviti tim stopama, jer hrvatski zdravstveni sustav treba nove infrastrukturne objekte, treba moderne građevine. Naime, ne možemo razvijati modernu medicinu kakvu imamo i nadalje u neadekvatnim prostornim uvjetima, a njima, nažalost, najvećim dijelom svjedočimo, i to poglavito u Zagrebu. Svakako ću razgovarati o toj perspektivi izgradnje novih bolnica, ali osmislio sam večerašnji razgovor vrlo jednostavno. Naime, kronološki, da se podsjetimo svi zajedno, sada kad se svi osjećaju već nekako lagodno, zbog vremena, što zbog želje da se izađe na trgove ulice, kako je to izgledalo od siječnja mjeseca? Vi ste u siječnju mjesecu, koncem mjeseca, postali ministar zdravstva. Je li tako? Tako je, 31. Da, sam imenovan u Hrvatskom saboru i nedugo nakon toga smo imali dojavu o dolasku... To sam htio kazati već drugog. Već drugog, da. Ste imali zapravo u našu studenticu. Tako je, ona je došla iz Wuhana. I upravo taj slijed okolnosti pokazuje da smo već do tada bili promišljeni. Što vam je palo tad na pamet ove, vama osobno? Ajmo prvo nekako ljudski i naravno profesionalno se vi ne možete od toga odmaknuti kao čovjek koji ima 5000 operacija. Recite mi, jeste se vi osobno zabrinuli? Iznimno sam bio zabrinut, odnosno osjećao sam taj neki osjećaj, sam imao enormne odgovornosti. Za zdravlje hrvatske nacije. Pazite, scene koje smo tada gledali u Kini poglavito, Italija je tek počimala, još nije to krenulo punim obimom u Italiji, su bile nevjerovatne. Gotovo da nismo mogli vjerovati što se tamo događa i nekakvi pokazatelji broja oboljelih, nedostatka respiratora su tjerali na krajnji oprez. Vrlo vjerovatno stoga jesmo bili oprezni i ono što mogu reći da je možda i moja dominantna uloga u svemu tome, da ništa nismo prepustili slučaju. Dakle, taj oprez i osjećaj odgovornosti tjerao nas je na to da budemo promišljeni, naravno najmanje ja osobno, ali smo animirali struku, dakle ljude koji su imali odgovore na mnoga pitanja. Pa ne bih ja rekao da ste vi bili najmanje promišljeni. Vi ste uljevali svima nama veliko pouzdanje i ovako osobno mogu vam kazati, meni je i mama zaradila mirovinu kao medicinski radnik, tako da ovoga sam ja to nekako posebno gledao kao čovjek koji je odgajan u tom nekako miljeu. Vi ste strahovito pouzdanje. Znate, čovjek kad je pacijent ili recimo kad je u takvoj situaciji, mora vjerovati doktoru. I vi ste generirali jednu nevjerojatnu situaciju da vi i vaša kolegica ste naprosto liječnici kojima vjerujemo. Svi mi moguće potencijalni pacijenti.
Pa upravo zato smo se nastojali čim više informirati, čim više naučiti na iskustvima drugih. To je bilo od osnovne važnosti. Međutim, neću zanemariti i taj jedan komunikacijski aspekt koji smo dijelom svjesno, a dijelom nesvjesno provodili u djelo. Naime, ljudi kažu da nije kriza ono što se događa, nego je kriza ono što ljudi misle da se događa. Mi nismo prikrivali istinu. Mi smo samo naglašavali i tada da moramo biti oprezni, ali da vjerujemo u struku i da vjerujemo da struka ima odgovore na mnoga pitanja. Na kraju vidjeli ste, bili smo na neki način u pravu, jer tu bolest nismo pobijedili nekim čarobnim lijekom ili nekom modernom tehnologijom, već sredstvima liječenja iz prošlosti. Međutim, trebalo je doći na to i zato rekao sam na početku. Dakle, s aspekta struke, ja nisam bio taj koji je promišljao mjere. Međutim, ja sam bio taj koji je struku na neki način malo gurao da bude aktivnija. I sjećam se nekih detalja, sada to možemo pričati anegdotalno, kada je dolazila, kada je dolazila ta naša prva građanka iz Wuhana, struka je rekla ne treba maska. Međutim, meni onak s aspekta javnog zdravstva i opasnosti bilo to malo neprihvatljivo i molio sam epidemiološku struku, bez obzira što možda u tom trenutku ona po njihovim kriterijima nije trebala nositi masku, da je zamolimo najljepše da stavi tu masku. Jer ja sam ih pitao kad su mi oni rekli da masku ne treba staviti, da li mi možete garantirati da ona za 14 dana, koliko je tada bilo predviđeno vrijeme inkubacije, neće biti bolesna. E, kad nisam dobio pozitivan odgovor, onda smo ipak zamolili lijepo našu sugrađanku da stavi masku i to je prošlo sve u najboljem redu. Sljedeći korak gdje mogu apostrofirati taj svoj, ali ne stručni upliv, nego sa spektra, ipak nekog ko vodi računa o sustavu, je bio kada, ako se sjećate, kada se vratio prvi hrvatski državljanin sa broda kruzera u Yokohami. On je došao sam i obavio je određene pretrage u gradu Zagrebu, međutim, bez nekakvog jasnijeg nadzora. Već kad je dolazio drugi, inzistirao sam da za njega ustanovimo i potpisao sam tada rješenje o prvoj karanteni. Jer mi nije bilo prihvatljivo da ljudi koji dolaze sa tog kruzera, a gdje je epidemiološka situacija u odnosu na službene kineske podatke bila znatno drugačija. Dakle, na malom mjestu sa ventilacijom kakva već je na kruzerima, imate velik broj oboljelih, rekao sam, veliki je rizik. I bez obzira što epidemiološki mora, ne postoje nekakvi striktni, ono, knjiški elementi da se karantena uspostavi, zamolio sam ipak struku i krizni stožer Ministarstva zdravstva da to napravimo. I tada je rješenjem formirana prva karantena za tog našeg sugrađanina koji se složio sa idejom da ode u karantenu iz preventivnih razloga, jer kod kuće ima obitelj i jednostavno želio štititi i sebe, a i svoju obitelj. Tako da je to krenulo. Eto, to su moji elementi. Međutim, struka je sve dalje određivala sama. Dakle, promišljala je mjere, zajedno smo, naravno. Možemo li malo dublje u te mjere? Naime, kad se prvi pacijent koji je stigao, taj navijač iz Italije, dakle, strahovito, dakle, predan navijač Milana, ili koga već, mislim da je iz Milana stigao, pojavio u Hrvatskoj, kako se odlučivalo čime ćete ga uopće liječiti, na koji način? Koga se konzultiralo? Je li to postalo neko iskustvo domaće strano? Jesu li naši epidemiolozi? U kojoj mjeri je, dakle, naša znanost jednostavno tu pripomogla? Apsolutno je znatno pripomogla. Međutim, moram vam reći da ti prvi bolesnici naši nisu ni imali teže znakove bolesti. Znači, oni su klinički bili potpuno u redu. Sjećate se, oni i njegov brat nisu imali značajnijih tegoba, tako da je to bila velika sreća. Međutim, s obzirom da je riječ o respiratornom virusu, dakle, koji napada pluća i uzrokuje određeni tip i vrstu upale pluća, naši infektolozi, ne toliko epidemiolozi, oni se bavi drugim aspektom, već naši infektolozi u klinici za infektivne bolesti, između ostalog, imaju naravno iskustva i znanje za liječenje takvih procesa na plućima. Tako da u kasnim slučajima, kada smo već imali ozbiljnije
bolesnike. Postupalo se na uobičajeni način, primjenjujući sve one i medikamentozne i druge terapijske metode, uključujući i umjetnu ventilaciju. I zato smo govorili za te teže bolesnike o potrebi mehaničke ventilacije, dakle kad oni sami nisu mogli funkcijom pluća osigurati dovoljnu opskrbu kisika svojih stanica, nego su trebali mehaničku potporu. To su pacijenti koji su najteži i spremali smo se za njih. Gledajući Kinu, gledajući Italiju, imali smo nekakve orijentacijske postotke broja lakših bolesnika, srednje teških i onih najtežih. Isto tako smo imali informacije o smrtnosti i na osnovu tih kalkulacija pripremali smo određene scenarije u Republici Hrvatskoj. Međutim, kad me sad posjećate na taj period, sjećate se ono da smo našu strategiju obrane razradili u 5 faza. Nema udžbenika niti knjige gdje to možete iščitati i gdje se to nalazi opisano. Tako da smo jednostavno razmišljajući i promatrajući zbivanja i u Kini, a poglavito u Italiji, dolazili do tih naših faza obrane. Sjećate se, prva faza je bilo ovo čim duže spriječiti ulazak virusa na tlo Republike Hrvatske. Naravno da je to bilo jako teško s obzirom na brojne dnevne migracije između Italije i Republike Hrvatske. Nadalje, kad je već virus ušao, onda smo rekli, sad nam je zadatak čim duže ograničiti tako pojedinačne slučajeve bez slobodnog širenja virusa među građanstvom. To je bila druga faza. Treća faza, rekli smo, sad kad dođe do slobodne transmisije moramo na drugi način postaviti fazu naše obrane, a to je uvođenjem ovih mjera koje djeluju na migraciju građana, jer se na taj način najbolje može na to djelovati. Imali smo još dvije faze do kojih, hvala Bogu, nismo došli, jer smo se zadržali na osnovu adekvatno propisanih i brižno balansiranih mjera do rezultata koji su omogućili da ne moramo naše spremne zdravstvene kapacitete koristiti za liječenje najtežih bolesti. Dakle, snalazili smo se i moram vam reći da smo nekad i u hodu mijenjali strategiju. Reći ću vam sljedeće. Dakle, na početku smo mislili sad ćemo mi u svakoj zdravstvenoj ustanovi formirati odjele i dijelove za liječenje tih bolesnika, računajući da će ih biti značajan broj. Međutim, onda smo vidjeli da se u Italiji dešava nešto upravo suprotno. Da na taj način u svaku zdravstvenu ustanovu uđe virus, širi se brzo i onemogući i zdravstvene djelatnike, a isto tako izbaci čitave bolnice iz stroja. I onda smo vidjeli da bi možda bolje bilo da formiramo bolnice koje će se izolirano samo time baviti, a da na taj način probamo čim duže odteretiti ove druge bolnice da mogu pružati uobičajenu zdravstvenu skrb drugim bolesnicima. Jer život nije stao. Ljudi su oboljevali od drugih bolesti. Imali su infarkt, imali su moždani udar, imali su zapletaj crijeva i njih je trebalo rješavati. Tako da je to bio jedan veliki, veliki izazov. I kad govorimo o tome, pokazala se potreba i u Kini i u Italiji za velikim brojem respiratora. S obzirom da... To je sada ovo posebna tema. Možete li te brojeve usporediti? Ako je to uopće usporedivo? To jest, ajmo od kraja pitanja. Tvrdi se da Hrvatska je imala dovoljan broj respiratora. Koja je tu statistika koja to dokazuje? Jedan respirator na... Da, mi smo išli drugom logikom. Gledali smo koliko je najtežih bolesnika na broj stanovnika u Italiji. I na taj način smo povukli paralelu i rekli smo ako Italija ima toliko stanovnika, ima toliko najtežih bolesnih, onda mi na naš broj bolesnika idemo vidjeti koliko ćemo imati onih koji će zahtijevati respirator. I mi smo došli do nekakvog broja oko 200-250 respiratora. Sad smo gledali gdje ih naći, jer u prvom trenutku mislili smo da će sve intenzivne jedinice za liječenje sa respiratorima sudjelovati u liječenju tih bolesnika. Međutim, to bi bio loš put, jer bi se na taj način virus odmah uvukao u sve zdravstvene ustanove i mogao bi se po njima širiti. Stoga smo promijenili koncepciju i u KB Dubrava, jedinoj bolnici koja nam je u tom trenutku, s obzirom na svoje tehničke karakteristike, ponudila opće mogućnost, smo napravili za regiju Zagreba primarni intenzivističko-respiratorni centar sa 300-tinjak respiratora.
po mogućnosti smo mogli taj broj respiratora i povećati, s tim da ih naravno nismo imali na jednom mjestu, već smo planski napravili preraspodjelu u čitavoj zemlji tako da ih po potrebnim mobiliziramo i dopremamo. Srećom, taj scenarijo se nije dogodio. Imali smo još jedan iskorak kada smo zamolili Hrvatsku vojsku da instalira svoj ekspedicijski kamp za one bolesnike koji neće možda biti najteži, nego koji će biti srednje teški, ali što je važno, sa mogućnošću opskrbe kisikom. Dakle, bez respiratora, samo kisik na nosnice, to je jedna također terapijska mjera koja pomaže. Sada Fran Mihaljević je postao prvi ovaj centar za prihvat, je li tako? Oni su postali prvi... Tako ste počeli centar. Zapravo ovu infrastrukturnu pripremu. Tako. Oni su specijalizirana bolnica, imaju veliko iskustvo, kao što smo rekli, u liječenju takvih bolesnika i oni su počeli prvi primati bolesnike. Međutim, kako je broj bolesnika rastao, s obzirom da mislim da oni imaju 40-ak, nemojte me sad uhvatiti za riječ, 40-ak respiratora i mjesta u intenzivnoj, rekli smo što dalje s tim pacijentima. Imali smo točno razrađenu strategiju, dakle i Rockefellerovu, i zgradu dermatovenerologije na Šalati, koja je nažalost oštećena kasnije u potresu, pa nam je ispala iz funkcije, ali gledali smo već prema Dubravi. I to je nevjerovatno što hrvatski, dozvolite mi samo to još da kažem, čovjek može napraviti. Dakle, nepredviđene okolnosti, valja se velika nevolja, nazovemo nekoliko ljudi koji se bave instalacijskim plinovima, koji se bave preuređivanjem takvih objekata posebne namjere i u roku od 3, 4, 5 dana naprave čudo. Naprave posebne propuste, filtere u Dubravi da se onemogući širenje tih virusa, naprave instalacije za tih 300 potrebnih respiratora, ma napravili su čudo. Postavili su ogromni tank s kisikom do bolnice, sve u nekoliko dana. Dakle, pokazali smo jednu nevjerovatnu organiziranost u tome i vrlo brzo smo bili spremni za prihvat najtežih bolesnika, ali ne samo u Zagrebu, već u Rijeci, Splitu, u Osijeku. A osim toga, gledajući broj bolesnika recimo u Italiji i imajući neposredne kontakte sa kolegama u Italiji koji su mi tvrdili da su liječili bolesnike na parkiralištima u neadekvatnim uvjetima, mi smo angažirali i stvorili, formirali sekundarne centre tipa Arene u Zagrebu, Spaladium Arene u Splitu. Sva sreća, sva sreća nismo, ali vi se sa zdravljem ne igrate. Vi ste odgovorni za sigurnost zdravlja hrvatskih građana i morate napraviti sve. I apsolutno mi nije žao što smo na taj način reagirali, a nismo iskoristili, jer da je obrnuto bila situacija. Bolje. Spominjali ste potres. Da. Šta ste mislili u tom trenutku? Jeste li pomislili, ne mislim sad ovoga, naravno kao čovjek ste se zabrinuli za svoje, za imovinu i za bližnje, ali što ste mislili apropo pandemije? Mislili, jeste li pomišljali da će sad buknuti, jeste se bojali toga? Jeste. Pa da, bojali smo se u tom trenutku, jer naravno instinktivna je reakcija da, ljudi. Volio, pardon, da. Kažem, sad budete danas posve iskreni da čak i neke strahove iznesete, jer ipak je lakše. Je. Ne kažem da je sve gotovo i ne smijemo se tom uljutkivati i tu poruku slati, ali ovoga velik posao je odrađen. Pa gledajte, da, ja ću vam najiskrenije reći i još danas se ulovim u nekakvim razmišljenjima, jer su mene u tom trenutku, upravo zbog te odgovornosti koju sam preuzeo na čelu hrvatskog zdravstvenog sustava, opterećivali, to sam već u nekoliko navrata i rekao, te slike iz Bergama, iz Italije, te slike iz New Yorka gdje su na onom otoku pokapali mrtve u bezimenim ljesovima, toga sam se užasno bojao i toga me bilo strah. I sa tog aspekta, u tom trenutku kad ste svjesni te činjenice, a s druge strane ste odgovorni za zdravlje nacije, pa naravno da ćete napraviti sve. Stoga me čude ove kritike ljudi koji sada komentiraju da su naše mjere bile neprimjerene, da nisu bile promišljene, kao da smo se mi igrali, ali mi smo doista bili u funkciji spašavanja zdravlja hrvatskih građana. Gledajte, to se nije dešavalo na nekom drugom planetu. To se dešavalo u našem neposrednom susjedstvu. Mi smo morali najodgovornije reagirati, što vjerujem da smo napravili, a opet s druge strane, da bi pružili nacije određeni osjećaj sigurnosti, to smo morali komunicirati na jedan umirujući način, na jedan vrlo transparentni način. Dakle, vjerujte mi, nijedan jedini broj nije krivo objavljen.
Mi smo imali interne svađe prije objavljivanja i prije presica u dva, jer ponekad su kasnili neki izvještaj iz Splita, sasvim sve jedno odakle, pa smo bili u problemu s tim brojanjem. Međutim, sve je bilo toliko transparentno i egzaktno da je to... Od početka smo postavili taj standard kao standard komunikacije. Dakle, reći sve ono što mi znamo i nema niti jednog elementa koji smo mi znali, a da nismo iskomunicirali sa pučanstvom. I mislim da ljude ne možete lagati. Oni su prepoznali i tu stručnost i taj marljiv rad i iskrenost i jednostavno se tu rodilo to povjerenje. Kako ste se nosili s ovim? Znate, kao što postoje pučke etimologije pa ljudi misle da je lika od likarija i tako dalje. Tako smo mi ovoga pučki znanstvenici i pametni u svim disciplinama znanosti. Nevjerojatno koliko ima infektologa i epidemiologa u Hrvatskoj na Facebooku. Svi se nalaze na Facebooku. Par tisuća i svi sve znaju. Doduše ima tu i pametnih ljudi koji poput Nenada Bakića su vrlo korisni ili vidim da vi sami odobravate. Ali hoću kazati koji je tip prigovora tih pučkih gonetanja, da ne odem u teorije zavjere, vas je najviše pogađao. Naime, recimo, počinjemo se sa tim da prereagiramo, da karantena uopće nije potrebna, da je to naprosto pitanje Weltanschauunga, ono svjetonazora. Ako sam ja odlučio riskirati, a to je moja stvar, država me ne smije jednostavno limitirati u mom slobodnom kretanju, u mojim aktivnostima itd. Naravno da će ekonomija osjetiti, ali ne samo u Hrvatskoj, mislim, posljedice svega toga. No, ovdje se govorilo, evo, mislim, zbog države i stožera koji je prigrabio sve ingerencije, pa naravno, kao uzurpirali ste ingerencije sabora, mi ćemo svi skupa završiti na prosjačkom štapu i tako dalje, tako dalje. I opet ponavljam, naravno da je mnogim ljudima teško, da su mnogi osjetili tu nevolju, izgubili su angažmane i eto, materijalne, financijske dobitke i tako. Recite mi, koji je vas tip tih prigovora najviše uzrujavao, pogađao i gdje ste osjetili najveće nerazumijevanje? Da. Ja ću početi obrnuto, pa ću vam reći da na početku te ugroze osjetila se jedna homogenost u narodu. Da li je to bio strah ili nešto drugo. I svi smo na neki način bili homogeniji. I ja sam u tom trenutku mislio da ćemo mi iz te pouke, iz te situacije, iz te krize izvući određene pouke. I da ćemo postati bolji kao ljudi, kao narod, kao zajednica. Međutim, vrlo brzo, nakon što je bilo vidljivo da ipak epidemija neće krenuti tim lošim tijekom u Republici Hrvatskoj, javili su se prvi kritičari, prvi ljudi koji su postavljali sumnju u naše mjere. I gledajte, ja ću vam iskreno reći, rekli ste da mogu govoriti bez ograda. Ja sam čovjek koji u nekoliko navrata je rekao da uvažava kritike. Jer iz kritike možete puno naučiti, naravno, ako je kritika konstruktivna, ako nije kritika u politikanske svrhe i tako dalje. Tako da osobno me se primalo sve to skupa i u masu slučajeva sam evaluirao da li smo mogli nešto drugačije i tako dalje. Međutim, s obzirom da nije bilo nikakvog upliva politike, već da je struka, naravno, suportirana političkim odlukama, određivala te mjere, a pogotovo uzimajući obzir naše rezultate koje smo postigli, ipak sam bio miran. Ali u početku nisam se dobro nosio sa tim svim kritikama, postavljajući sam sebi pitanje da li smo mogli nešto drugačije. Međutim, to je jedan vrlo specifičan trenutak. Uvijek se kaže lako je biti general nakon bitke. Međutim, u tom trenutku kad vam opasnost polako dolazi, pa kada je tu, vi morate brzo reagirati. Srećom smo vrlo brzo, još prije dolaska virusa, formirali taj krizni stožer Ministarstva zdravstva. I on je počeo djelovati. Mi smo promišljali o tim prvim stvarima, o postupanju svih onih službi na granici koje su morale detektirati nekakvu sumnju, a to su granična policija, državni sanitarni inspektori. Oni su napravili nevjerovatan čitavo vrijeme ove krize posao. Nevjerovatan, jer su prepoznali sve one moguće trenutke kada je ugroza mogla biti daleko drukčije. Naravno da ne možete taj posao obaviti potpuno egzaktno, jer s obzirom da mnogi nemaju simptome, su upitni. Tako da to je jedan aspekt koji je bio
prisutan. I tako smo analizirali sve te elemente. Jednostavno, nije bilo drugačije mogućnosti odgovora. Nismo mi sad sjedili danima pa promišljali što ćemo napraviti. To se dešavalo, znate. I tako smo podizali ljestvicu. Ja bih upozorio na još jednu stvar i okolnost. Čujte, nisu sve zemlje u istom položaju, počevši od ekonomije, density, gustoće stanovništva, broja stanovnika, pa tako ni položaja. Sad pogledajmo našu situaciju. Istra je metonimijski gotovo poslužila kao pokazatelj kud se mora ići. Jer zbog velike tranzicije ljudi koji prelaze granice, svakodnevno rade, imaju rodbine, tako dalje, cijelo toj regiji, Hrvatska, Slovenija, Italija, gotovo da je bilo jasno da će Istra buknuti ako se ne zatvori. A to je pokazivalo i kuda se mora ići koliko shvaćam i u Hrvatskoj. Naravno. Upravo u komunikaciji sa županijskim stožerom civilne zaštite u Istri razgovarali smo o svim tim elementima, o toj dnevnoj migraciji koja se dešava, o činjenicu da su mnogi talijanski državljani koji imaju ili nemaju nekretnine u Istri pobjegli pred valom epidemije. Dakle, to je nosio enormni rizik. Međutim, sve te naše mjere su polučile rezultate. Mislim da je to od osnovne važnosti. Recite mi, u kojoj mjeri kod nas je sve dobro dok ljudi ne uspiju, a onda se rade kontroverze. Važan bio prinos naših znanstvenika tipa i u javnosti, ne mislim samo pomaganju nekim savjetima, ali u stvarnosti posebne atmosfere, poput Rudana, Lauca, Štagdara. Jesu li oni puno pomogli u tom svom javnom istupanju ili se neki puta stvarao možda nered u smislu pa to je eto neki oblik gripe, ne morate se puno brinuti. Ili je to bilo dobro zapravo u početku da se ta kategorija panike o kojoj je vaša kolegica govorila suzbije? I usput mi odgovorite, je li bilo panike u kojoj mjeri? Pa ne bih rekao da je bilo panike. Spomenuli smo na početku te osjećaje koji su predominirali, a to je enormna odgovornost. Panike nije bilo. Vidjeli ste i sami na našim presicama da smo vrlo artikulirano odgovarali na sva pitanja, uvodili mjere, tako da ne bih rekao da je bilo nekakve panike. A što se tiče pomoći, pa gledajte, svaka pomoć je dobrodošla. Međutim, vi morate razlikovati ipak kad vam govori netko ko se bavi užom strukom, dakle epidemiologijom, infektologijom, pa čak ako je liječnik, sve to dobro došlo. Međutim, kad stručnjaci koji nisu baš u nekoj temi doma, čak i ja koji sam liječnik, ne želim utvarati da znam epidemiologiju ili infektologiju. Tako da, evo, to je nekako moje opće određenje, ali svi primjeri koji ste naveli bili su dobronamjerni i dobri. Ali želio bih vam reći da sam najviše... Ali to nikad nije niko pitao ovdje. Koje je stanje zapravo ovoga hrvatske infektologije i epidemiologije? Imamo dobre stručnjake. Mi stalno govorimo, imamo tradiciju štampara, stara znanja, karantene i tako dalje, što Dubrovnika nadalje. Ali u ovom trenutku... Sjajne stručnjake imamo. Imamo ih dovoljno. E pa, da li ih imamo dovoljno, to je već drugo pitanje. Naime, sve vam se razvija, pa tako i medicina. Te infektološke bolesti, infektivne bolesti, mogli bi to reći ovim žargonom, nisu moderne u ovom trenutku, jer nisu prisutne. Dakle, dominiraju druge kronične nezarazne bolesti tipa kardiovaskularnih, tumorskih naravno. Tako da infektološki problemi nisu u ovom trenutku danas aktualni kao što su nekad bili. Međutim, imamo odgovore na sva ta stručna pitanja i stvarno su naši infektolozi napravili sjajan posao. Međutim, oprostite, vratit ću se korak natrag, pa ću reći da sam od početka ove ugroze vrlo često i intenzivno razgovarao sa profesorom Josipom Carom. On je naš hrvatski građanin koji je predavao i u Londonu i mislim da je direktor jedne agencije Svjetske zdravstvene organizacije. On boravi i živi u ovom trenutku u Singapuru. Bio sam s njim u kontaktu. Tako je. Singapur je vrlo zanimljiv. Zašto? Zato jer se od 2013. sprema na ovakvu moguću ugrozu s obzirom na ranije njihovo iskustvo sa svojim susjedom Kinom i raniji SARS. I oni su razvili jednu strategiju u borbi protiv mogućih budućih epidemija koje su se baš i desile. I svojim savjetima i promišljenje njemu
najviše dugujem i najviše mi je pomogao u shvaćanju te problematike, jer Singapur ima razrađen sustav obrane od takvih epidemija. Mi smo ga naravno modificirali i prilagodili našim uvjetima. Nismo ga u cijelosti mogli primijeniti. Međutim, vrlo mi je pomogao. Jedino, evo, opet ako hoćete, mogu vam i to reći da se oko jedne stvari ne slažemo, on i ja. Ali opet, tu ga malo ja provociram jer rekoh, nisam infektolog, nisam epidemiolog, ne mogu tu biti doma. Međutim, on tvrdi da se očekuje drugi val i da je vrlo realno da ovaj virus bude prisutan još godinu ili dvije. Ja ga stalno pitam zašto. Daj, molim te, potkrepi mi nekim znanstvenim istraživanjem, stručnim elementom, zašto bi to bilo tako? Njegov odgovor je, niko relevantan na svijetu više ne misli drugačije. Ali nekako ja, bez obzira što nemam to znanje, se nadam da će taj virus ipak, kao što su i njegovi prethodnici, SARS i MERS, napraviti svoj i da će otići u povijest. Ne bi li trebalo sad korone, inače ljeti gasnu, nestaju, je li tako? Ne baš korone, nego sve respiratorne infekcije ali, koje su da... Govorimo o ovoj specifičnoj, jer je ovoj korona 19, da. Pa hoćeš, ali mi je jedan od gostiju kazao, mi ne znamo za koronu 19 kako će se ponašati na visokim temperaturama. Jer to je bila priča jedna od prvotnih. Dakle, samo čekamo ljeto i onda će visoke temperature učiniti svoje. Vidim da kimate glavu. Da, to je bila jedna od teorija. Ja sam polagao nade u nju, uzimajući obzir da ipak ultraljubičasto zračenje utječe na virus. Osim toga, ljeti su sve respiratorne bolesti, manje se prenose. Zašto? Zato jer više smo na zraku, manje se te čestice zadržavaju zbog temperature u okruženju. Jer moramo uvijek počinje od onog da se taj virus prenosi sa jedne na drugu osobu kapljičnim putem. Dakle, dok mi govorimo ili dišemo, stvaramo aerosol koji se širi prema drugim osobama. Ili isto tako taj aerosol može doći na površinu naših ruku, pa mi dotaknemo nešto i na taj način može se prenijeti na drugu osobu. Ta pak druga osoba može jedino putem sluznice svojih usta, nosa ili očiju se zaraziti. Prema tome, ako smo mi dovoljno daleko, ako se pridržavamo svih onih mjera koje je stožer, virus se neće moći širiti. Niko u Hrvatskoj nije nikad sugerirao, to je zanimljivo, da u sve te stvari, a Hrvati jesu ljudi koji bi to poslušali, nose naočale. Vani ste u nekim zemljama nosile naočale, sad ste spomenuli oči. Jel to, smo jako izloženi ako nosimo samo masku, a... Pa manje, zato jer dominantno taj aerosol dospijeva u našu respiratornu sluznicu, iako može i putem očiju, ali manje to. Međutim, svi zdravstveni profesionalci koji po svojoj vokaciji i službi moraju dolaziti u najuži kontakt sa oboljelima, moraju između ostalog nositi naravno i zaštitne naočale ili kao što ste vidjeli one vizire koji onda sprečavaju dolazak virusa i tog aerosola do očiju, nosa ili usta. Dolazimo do jednog vrlo egzaktnog područja kao što je testiranje. Što mi zapravo znamo u ovom trenutku u Hrvatskoj? Koliko na osnovu testiranja, koliko je testiranje provedeno, što nam ona govore i kako u sliku stanja stvari vi imate obzirom na provedena testiranja? Odgovarajući vam na ovo pitanje, referirajući se i na jedno od ranijih. Naime, opet zahvaljujući toj našoj struci i djelatnicima u klinici za infektivne bolesti, mi smo vrlo brzo nakon začetka tog testa u Njemačkoj implementirali isti u Hrvatskoj. To je već samo po sebi nevjerovatno postignuće. Dakle, nismo kasnili niti malo za ostatkom svijeta. Dakle, u Zagrebu smo bili u mogućnosti testirati krv bolesnika i dokazati da su oni pozitivni. To je nevjerovatno. Bez tog alata vi ne možete ništa dalje. Isto tako moram reći da zaslugom struke i drugih liječnika vrlo brzo je to ispitivanje, odnosno testiranje, moglo se vršiti i u Splitu, Rijeci, Osijeku i proširilo se dalje. Dakle, dalje. U početku su vrlo jasni bili kriteriji, opet stručni, koga testirati, koga ne testirati. I sjećate se, jedno vrijeme smo vodili velike rasprave o tome da li testiramo dovoljno, da li moguće testiramo premalo bolesnika. Bila su brojna pitanja i brojne kritike. Međutim, struka je tu zauzela vrlo jasan stav koji sam ja podržao, računajući da je racionalan, a to je da se testira samo ona populacija koja doista ima smisla testirati.
Jer vidjeli smo primjere da su mnoge druge zemlje vršili i puno više testiranja, a nisu imali ovakve rezultate. Dakle, test na koronavirus je samo jedan od oružja u borbi protiv te bolesti. Ne može nadomjestiti dobru epidemiološku anamnezu, podatke odakle dolazite, da li ste bili u kontaktu sa oboljelim. I naravno, ako u kontekstu čitave priče upotrebite testiranje, tada je to ok. Nadalje, kad govorimo o testiranju, to je ono što se sad, nakon prolaska prvog vala, govori. Dakle, vi možete izvršiti testiranje na prisutnost virusa, ali možete vršiti takozvana serološka testiranja kojim ne testirate u datom trenutku da li je virus prisutan u organizmu, već testirate prisutnost specifičnih antitijela u vašem serusu, koje dokazuju da ste vi u nekoj ranijoj fazi bili u kontaktu sa virusom i preboljeli tu bolest. To je ono što je, recimo, jako, jako zanimljivo, a još će u budućnosti biti zanimljivije da li ta antitijela koja su se razvila kao naš odgovor na infekciju, da li stvaraju imunitet, da li je taj imunitet privremeni, da li je taj imunitet trajan, jer to su vam potpuno onda drugačije stvari. Vas je u HDZ pozvao premijer Plenković, je li tako? Ne baš tako. Davno, davno, davno ranije, moj susjed u Jelsin otoku Hvaru, Kruni Peronja, kao član stranke i tada saborski zastupnik, me pozvao u HDZ. A u Ministarstvu zdravstva kao pomoćnika ministra me pozvao premijer Plenković. Dobro, ok. Sada evo znamo kako ide točno. Zašto to pitam? To pitam kao uvod u pitanje koje su je nametalo tako dosta po javnosti. A to je da se zapravo i opet ovoga po podobnosti, nekakvoj stranačkom kriteriju, biralo suradnike. Je li tome tako? Pa gledajte, ja ću vam reći, ne mogu govoriti generalno, ali mogu vam reći ono što se odnosi na moj slučaj. Ja sam u Vinogradskoj bolnici, dakle... Ne, mislim sada na ljude koji su se jednostavno u chorus line-u borili ovoga... Apsolutno ne. Ja sam mislio da pričate općenito kada ne, je reč o ministarstvu. Apsolutno ne. Apsolutno ne. Gledajte, taj krizu... Sad ću, ako hoćete, vrlo jasno kažem. Stalno ste govorilo, evo ovoga, to je HDZ-ov stožer, on se politizira i tako dalje, tako dalje. Ja sam mislio da se hoćete referirati na moj položaj i funkciju u Ministarstvu zdravstva, ali sad shvaćam da pitate... Dobro, to je logično, ako je HDZ-ova vlada, da mislim zove svoje ljude. Naravno, shvaćam da se osvrćete na recentnu situaciju. Pa gledajte ovako, formacijski krizni stožer Ministarstva zdravstva sastoji se od ljudi koji su, recimo, predstojnik klinike za infektivne bolesti, ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Dakle, to su ljudi koji su formacijski već u kriznom stožeru. Njih nije odabrala ova vlada. Oni su u kriznom stožeru već dulje vrijeme. Kada smo ga formirali, kada smo ga aktivirali, priključili su se još oni ljudi koji su bili najrelevantniji u stručnom smislu. Mi apsolutno nismo znali koje kakve stranke, koje kakvog opredjeljenja. Razgovarali smo o stručnom utemeljenju, jer jedino takav stručno utemeljeni odgovor mogao je polučiti rezultate. Dakle, priča o nekakvom političkoj pozadini je apsolutno promašena i ne drži vodu. Dobro, kako onda je izgledalo? Kakav je premijer Plenković bio, dakle, suradnik ili, ako hoćete, kapo cijelog tog projekta cijelo ovo vrijeme? U kom smislu ste imali u njemu uporište, pomoć, koje odluke on donosio? To je vrlo važno. Znate, struka je jedna, ali ipak u jednom trenutku treba donesti neke političke odluke. Staviti zemlju tad i tad u karantenu, procjenjivati do kada će biti, razmišljati paralelno o ekonomiji, misliti o svim pregovorima, pa donesti onda konačno i ovu odluku kada ići u izbore. Jer ko zna, evo, ako car kaže, a ja sam također velim razgovarao sa tim gospodinom koji mi se jako svidi upravo zbog svoje diskretnosti, velike stručnosti, a potpunog odsustva volje da bude, ne znam kako, eksponiran. Dakle, ako on kaže da je drugi val moguć i izvjestan, onda je naša vlada izuzetno dobro postupila. Da. Hoću kazati, koja je relacija bila vas i premijera Plenkovića? Pa kao što znate, radi se o enormnoj krizi, radi se o
krizi najvećoj u Republici Hrvatskoj od Domovinskog rata. Ekonomski to je najveća kriza nakon završetka Drugog svjetskog rata. I potpuno je jasno da smo tih prvih dana bili neprestano u kontaktu sa najužim vodstvom vlade i da smo sa stručnog aspekta, odnosno ispred kriznog stožera, svakodnevno referirali se na određene elemente koje uključuju, naravno, trenutnu epidemiološku situaciju, naša predviđanja i moguće mjere. Struka je uvijek bila ta koja je davala određeni input, ali je premijer morao o svemu naravno biti obaviješten. Mi smo tih dana komunicirali neprestano i sagledavali situaciju iz sata u sat. Međutim, moram reći da je premijer uvažavao stav struke i da je jedino na taj način bilo moguće pobijediti ovu ugrozu. Međutim, moram reći, mi govorimo sad o pobjedi. Ovo je samo prvo poluvrijeme. Govorimo o drugom valu. Tako da uz ograde, dakle, svjesni smo mogućeg drugog vala, svjesni smo mogućeg opasnosti. Pa neka, ali valja dizati duh ljudima. Jer Hrvati su pokazali, to je građani Hrvatske, možda i zbog iskustva rata, to rijetko ko govori, ali nevjerojatno disciplinirani. Vi ste sami kazali što naš čovjek može napraviti. To je jedan paradoks. Mi smo prvo solidarni silno u krizama, poplava, korona, stalno tu. Onda smo vrlo organizirani, poslušni. Ali čim je mir i normalno, vidim da znate kud smjeram, onda smo pustopašni. Tako da, na neki način ovoga, zaista smo evo, dužni gledateljima malo, kako da kažem, ovoga, raspirit samosvijest ovoga i slaviti tu pobjedu, pa makar i u prvom poluvremenu. Recite vi meni, veliko opet ono narodsko pitanje, a jesmo mi mogli ko Švedska? Iako naravno pol ljudi ne zna ni šta Švedska radila, ni šta je poanta tog pitanja. Jer kao biva, evo, Švedska se potpuno eto, vladala drugačije i to sve zbog vlastite ekonomije. Jesmo li mi mogli se ponašati kao Šveđani? Imamo li mi isti tip ekonomije, imamo li isti, to ono što govorim, iste specifičnosti, pa da sad, pa i okružje ako hoćete, pa da sada se ponašamo kao Šveđani. Osobno kao ministar mogu vam reći da nikad ne bi se zauzimao za švedski koncept. Pazite, riječ je o tome da u jednom trenutku, ne znam da li je to potpuna istina ili nije, je bilo razgovora o tome da se starije ljude čak i neće ni liječiti mjerama intenzivnog liječenja, što je potpuno van domene etičnosti ili bilo čega. Naime, upravo taj osjećaj odgovornosti koji smo svi skupa imali, uključujući i mene na početku, nas je terao na krajnji oprez. I nije dolazilo u obzir da nešto prepustimo slučaju i da se sad igramo sa mogućnostima. Možda bi to bilo tako da nismo svjedočili onim scenama u Italiji, onim scenama u Americi, pa čak i Kini. Iako je pitanje što su u Kini. A da smo vidjeli Ekvador i Brazil, tako onda bismo poprobljedili. Tako da, evo, odgovorno vam tvrdim da sam imao tu opciju na raspolaganju. Osobno je nikad ne bih odabrao, jer, pazite, svaki život nam je dragocjen, moramo se boriti za, dakle, svaki pojedinačan život, bez obzira koliko neko ima godina, kojeg je spola, mislim, nevjerovatno. Dakle, ne. Recite mi što očekujete od ovih situacija u turističkoj sezoni. Ako, a za očekivati je, dođe neko iz Njemačke, Italije i tako dalje, da negdje sad na nekom Hvaru, Korčuli i tako dalje. U Dalmaciji ne znam koliko ima respiratora. Jeste li se pripremali taj način da možda dio respiratora prebačen dolje već sad ovoga prije se? Ne znam, ne želim se bačiti vaš posao, ali hoću kazati, to su zbog naših otoka, veza i sve, opet specifične situacije. Šta znate ako se desi ovoga nekako žarište na Korčuli? Kako, ili hoćete li se onda cijela Dalmacija staviti u nekakvu lockdown, hoće li se Korčula jednostavno zatvoriti? Postupit ćemo vrlo slično kao na Braču. Da. Dakle, uvijek u takvim slučajima je od osnovne važnosti, i to stalno napominjemo, djelovanje i aktivnost epidemiološke službe. Kad se, dakle, detektira takav jedan slučaj, a uvijek se može desiti, onda je vrlo važno da epidemiolozi brzo nastupe, da detektiraju sve kontakte, da prema njima odrede adekvatne
epidemiološke mjere i vidjeli ste da smo u stvari na Braču jedno takvo žarište relativno brzo sanirali. Itekako, da. Da, radilo se, radilo se o pojačavanju određenih epidemioloških mjera u smislu sprječavanja mobilnosti stanovništva, međutim, ljudi su to otrpjeli i danjih posljedica nije bilo. Kada ste pitali o broju respiratora u Dalmaciji, ja sam vam na početku rekao da osim u Zagrebu imali smo u Splitu, Rijeci i Osijeku te primarne intenzivističko-respiratorne centre. Oni sad najvećim dijelom nisu u funkciji, ali određene rezervne kapacitete imamo. Ono što je bitno... Ali da... mi imamo čak kad se... Prošlo da vam riječ. Mi imamo ovoga... ljudi, to treba kazati ljudima. Imamo jako velik broj... Da, recite mi. Velik broj respirator. Pa imamo. Naš zdravstveni sustav je u tom kontekstu vrlo, vrlo adekvatan i educiran. Dakle, ne samo da imamo respiratore, nego imamo ljude koji znaju s njima upravljati. Međutim, u tih 800 idu i 300 koji su transportni, prema tome uvijek se može više i bolje. Međutim, standardi kod nas su bili apsolutno, apsolutno adekvatni. I ono što je samo bitno, da smo i tada, ali isto tako da ćemo i u budućnosti moći reagirati tako brzom transformacijom iz jednog normalnog sustava funkcioniranja u drugi poseban i specijalni mod funkcioniranja zdravstvenog sustava. A sve zbog toga jer se taj virus brzo upravo u zdravstvenim ustanovama širi i može napraviti velike probleme i ispade. Jer sjećate se ono u početku, imali smo nekoliko... ulaska u zdravstveni sustav u Dubravu i na Rebru i u Vinogradskoj. Međutim, upravo djelovanjem epidemiološke službe svi su ti kontakti detektirani, postupalo se prema svima i zaustavilo se to širenje zaraze. Malo nepažnje, malo skijanja, malo... Dobro. Sve je to životno. Recite mi, molim vas, kad smo kod cara, po treći puta, evo ga se vraćam, iako se vi ne slažete, ali pokušamo sagledati tu argumentaciju svih, kako on veli. Koji razmjeri bi bili onda to? Znate, ljudi su ovako, opet, ta pučka priča koja ide kroz zrak, ne? Jer, znate, ovdje se tračevi šire brže od zvuka. Dakle, to ti je Romano kao sa španjolskom gripom, tako su uvijek meni ove dolazili, ovi moji pučani po kafićima. Pa prvi val je bio kako tako, a onda ih je sve pokosilo u drugom valu. I sad ljudi, naravno, iz jednog takovog slučaja ili jednog takvog primjera, koji mi je tu bio blizak, još im je medijski serviran, naprave priču i model za ono što će biti danas. I očekuju jednostavno ga pomor u tamo listopadu studenom. Tu sad su mnoge kategorije. Dakle, ta prokuženost, iako im je ružna riječ, ali pripremljenost. Dakle, mi sad ipak imamo nekakav već stav i kao građani i kao liječnici. Što vi očekujete od jeseni? Dakle, ovako, realno je moguće da dođe do tog drugog vala, ali naravno je pitanje da li će doći virus koji je potpuno isti kao ovaj sadašnji ili će doći mutirani virus. Ako pak virus mutira, znači doživi promjenu svoje genske strukture, on može biti opasniji, ali isto tako može biti i manje opasan na jesen. Prema tome, ono što trebamo biti oprezni, trebamo biti promišljeni, ali ne bih rekao da očekujemo nekakvu veću ugrozu. Ono što sada znamo, a na početku epidemije nismo znali, znamo točnije koga virus zahvaća, znamo točnije kliničku sliku, znamo točnije odgovor bolesnika na terapijske postupke, znamo niz detalja koji bi nam omogućili da ipak naša reakcija bude nešto drugačija. Dakle, to su ti elementi koje smo usput naučili promatrajući ovaj virus i boreći se protiv njega u prvom dijelu, u prvom poluvremenu ove utakmice. Dakle, vidljivo i poznato je da je najveći broj teže oboljelih starije životne dobe. Dakle, sigurno bi se fokusirali prema toj dobnoj skupini sa jačim mjerama. Dok s druge strane, tako je vidljivo da većina radne populacije nije teže bolovala. Tako da je pitanje da li bi u zatvaranje onog opsega kojeg smo imali na početku išli ovaj puta. I sve su to... To je posebno pitanje. Bi li se išlo u potpuno zatvaranje onda zemlje opet? Ukoliko virus bude sličnih karakteristika, vrlo vjerojatno ne bi. Evo,
to je dobar i ohrabrujuć odgovor. Da, jer puno više znamo o samom virusu. Pazite, ja sam vam rekao, kad je on dolazio u Republiku Hrvatsku, bilo je više pitanje nego odgovora. Tako da nismo znali sve te elemente, ali sad već znamo. Znamo kako se virus ponašao u populaciji, znamo ali o načinu širenja. Ali vladanje i građanstvo. Ne vladamo li se mi možda prekomotno? Ja sam bio presretan kad sam jučer vidio prekjučer u Zagrebu ovdje preko vikenda od Ilice do Primorske, tamo Frankopanske do Primorske, ovaj kvart projekt, dakle i tako dalje. Ali sam jednako tako bio pomalo zabrinut kad sam vidio ispod jedne pivske reklame suncobrana, ovaj se smjestilo na površini od otprilike 9 kvadrata, 20 zainteresiranih za pivu, da ne kažem koju, i ovaj čakulu. Pa sad, naravno, nitko nije imao nikakvu masku, ni rukavice, ni ništa. Nismo li prekomotni? Pa možda malo jesmo. Jer moj prijatelj je došao iz Švedske prekjučer, 30 godina tamo, Zagrepčan je iz Dubrave. I kad je, kao evo već Šveđanin zapravo, jer je duže tamo, malo sam ga proveo da vidi grad nakon 20 toliko godina, vidio šta se zbiva u Preradovićevo i na Cvjetnom, poskočio je. Da. A u Štokolmu je, nije u nekom selu. Da. Dakle, hoću kazati ta naša priča o Šveđanima. Mi se vladamo sad kudikamo slobodnije nego što se vladaju ljudi u Štokolmu. Pa gledajte, ja promoviram ipak odgovornije ponašanje i mislim da je ono još uvijek potrebno i prihvatljivo i bolje. Međutim, opet s druge strane, naša epidemiološka situacija u ovom trenutku je stvarno jako zadovoljavajuća. Mi imamo svega 15 aktivno bolesnih od COVID-19 u Republici Hrvatskoj. 10 ih je hospitalizirano. Stvarno, dakle, mali broj. Virus nije u slobodnoj cirkulaciji i transmisiji. Naravno, uvijek može doći netko izvani, što su posljednji slučajevi dokazali, i donijeti virus, pogotovo ako je nesimptomatski. Tako da to je određena šansa i mogućnost koja postoji, ali je minimalna. No u svakom slučaju, još uvijek neko vrijeme, dok god virus cirkulira planetom i dok se nalazi u zemljama okruženja, bolje je biti oprezan. Bolje je ipak se malo udaljenije zadržavati, bolje je održavati higijenu kako treba, jer to garantira na neki način ipak očuvanje zdravlja. Čuvati ta dva metar i pol, dva, da. Evo, tu smo na kraju emisije. Vi ste u 10. jedinici, je li tako, na izborima? Da. Pa recite mi, budući da ipak imate pravo se osjećati kao pobjednik, što očekujete na izborima? Mislite, pobjednik prvog poluvremena? Da, osjećam se kao pobjednik prvog poluvremena. Pa u svakom slučaju, čast mi je što sam nositelj HDZ-ove liste u 10. izbornoj jedinici. Ona je zahtjevna. A ono što bih želio, da polučimo bolji izborni rezultat, odnosno veći broj mandata, odnosno veći broj glasova. Zašto? Zato jer smo dokazali da možemo voditi ovu državu i zato jer smo dokazali da možemo vladati ovim kriznim situacijama, jer smo dokazali da možemo osigurati sigurnost zdravstvenu i inu za sve hrvatske građane. Ono što bih vam želio reći, s obzirom da naslijedi ta izborna utrka, da svim građanima poručujem da se gledaju dva osnovna elementa, a to su rezultati nečiji. Dakle, jer nije svejedno kad vam govori neko, ne mislim pri tome na sebe, nego mislim općenito na politički život, kad vam neko govori koji iza sebe ima određene rezultate, isto tako sagledati određeni program. Ako se tu vidi određeni kontinuitet, onda je to to. Evo, ja bih recimo upozorio na ona stremljenja iz prošlih godina kada je HDZ i ova vlada garantirala određenu političku stabilnost, pravnu sigurnost, zatim gospodarski razvoj. Sve to tu. Dakle, imamo zemlju stabilne političke situacije. Imamo zemlju koja ima zdrav gospodarski razvoj. Imamo zemlju koja je nikad boljeg međunarodnog rejtinga. Imamo odgovorno upravljanje javnim financijama. Imamo smanjenje javnog duga. Pred dva dana, ne znam da li vam je poznato, agencija Fitch je održala, usprkos krizi, naš investicijski rejting velikim. Prema tome, sve su to elementi koji ukazuju da ova vlada ima rezultate i upravo na račun tih rezultata očekujem dobar rezultat u svojoj izbornoj jedinici.
imamo jednu zanimljivu situaciju, da imamo pred izbore premijera vlade koja je vladala 4 godine, koja je najpopularniji političar. Pa gledajte, ako ćemo... To je zaista tako kuriozum. Pa da, mislim da se u ovom trenutku, s obzirom na sva postignuća, malo tko može usporediti sa premijerom Plenkovićem i njegovim timom, jer jednostavno rezultati su tu. Hvala vam lijepo što ste bili moj gost. Ja bih vam dao ruku na kraju kraja za sve ono što ste napravili, ne samo kao konvenciju, ali ne, ostaćemo do kraja. Možemo ovako. Evo, ostaćemo unutar ovoga granica fair playa i vaših ovih konvencija. Dragi gledatelji, hvala lijepo što ste bili u ovoj sezoni sa nama. Bilo je tu od Poljske do SAD-a, od Austrije do... ne znam koji sve zemalja gostuju. I naravno u finišu sve gozdo gosta koji je eto, bio jedan bolji od drugoga. Počeli smo u ovom terminu sa premijerama, završili ovo sa gospodinom Berošom. Hvala lijepo što ste bili u 1 na 1 i u ovu sezonu. Nadam se da ste zadovoljni. Vidimo se na jesen. Laku noć i doviđenja.